pitati kakvi su stavovi građana oko uvođenja eura, što ih zabrinjava, gdje vide da postoje određene potrebe za poboljšanjem i slično. Evo, dakle, ovdje vidimo na prvom slajdu spremnost za ulaz, odnosno procjena spremnosti za ulazak u eurozonu. Građani su poprilično podijeljeni. Dakle, potpuno se slaže nešto manje od 20% i uglavnom se slaže 10%, dakle tu je nekakvih 30% onih koji smatraju da je Hrvatska spremna za uvođenje eura, ostali ili ne znaju ili smatraju da je nespremna. Se uvođenje eura iskoristiti za prešutno povećanje cijena. To je dakle njih 86%. Mi smo sada prošli nekoliko valova povećanja cijena. Tu je dakle bila prvo korona kriza, zatim potres, zatim rat u Ukrajini. Ovo bi sada trebao biti četvrti val ako se cijene povise. I građanima je već poprilično dosta svega, ja to razumijem, u krajnjoj liniji rađena su sada istraživanja koliko su cijene rasle i uočeno je da je recimo cijena krumpira za 29% veća, mlijeko 26%, kruh 22% i ja razumijem da građani u ovom trenutku izražavaju određenu zabrinutost kako će se na njihove kućne budžete odraziti uvođenje eura. Zato ćemo reći, ću reći nekoliko podataka kasnije koji u stvari su jako pozitivni i dobri. Bilo bi lijepo da i građani znaju da se umire.